dugo bijem pa da vas pitam da li da vam sviramo stare ili nove pjesme? Stare! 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 Da li sviramo nove pjesme? Stare! Ili da sviramo stare pjesme? Stare! Zašto svi vole samo stare pjesme? Božino! A sad jedna pjesma iz godine, to je strašno reći, zapravo koliko Plavi orkestar postoji, to je meni jako teško izgovoriti. Iz 1986. godine, ljudi Božina. Ne može neko da digne ruku ko se rodio poslije 1980. Ajmo svi! Eto vidiš, niste se ni rodili zapravo. Možda će se neke druge generacije sjetiti ove pjesme koja opisuje jedno melaholično jutro. Ide od prilike ovako. Ti si moja sudbina, sudbina, o sudbina. Ti si moja sudbina, sve što imam ja. Ako primiš draga, ovo moje pismo.
smo žao mi je mila, jer voljeli se nismo. Pogledaj u nebo, jedna zvijezda pada, to se ljeto sprema, a mene više nema. Čista, nemoj biti ti, jebat ću te ja, draga ubiti. Možemo li zajedno? Svaša fašista! Reakcija broj 3, ovo mi je najdraža pjesma Plavog orkestra. I broj 4, obožavam ovu pjesmu. Znači, jesmo zapamtili koordinate? Možemo li počet? Početak! Kada bi duša mogla da zavoli, kada bi ona mogla da zavoli, što te moram, što te moram gubiti, već je ćeš moći poslije mene ljubiti. Ako imaš snage, drži još. Sa